Hrvatski zdravstveni sustav još uvijek ima sreću da su snažne i tradicije i nasljeđe u samoj strukturi zdravstva. To znači da imamo veliku mrežu javnih ustanova, čiji su osnivači ili država ili jedinice regionalne samouprave i na taj način mi kontroliramo one ključne velike procese u zdravstvenom sustavu. Erozija u zdravstvu najviše nagriza te temeljne strukture koje su nam dobre, koje su nam zapravo podloga za ikakvu budućnost. Mi se dominantno bavimo vidljivim problemima. To su problemi lista čekanja, izdvajanja za zdravstveno osiguranje, participacija, razlika usluga u pojedinim ustanovama, pitanja kvalitete itd. Druga razina očitih problema su oni problemi koje doživljavaju oni koji upravljaju zdravstvom. A to su problemi deficita, to su problemi dugova ustanova, problemi zapošljavanja, manjka zdravstvenog kadra i dakle problemi povezani sa samim gospodarenjem zdravstvom. U sustavu nas je jako malo i mi imamo jedan strah jer ne možemo pružiti adekvatnu zdravstvenu zaštitu našim građanima. A rekla sam da smo profesija, znači profesionalci smo i odgovorni smo za svoj rad. Umorne smo, iscrpljene, a uz to isto sustav ne prepoznaje da nas školuju. Znači, sredstva EU fondova se nisu dovoljno povukla ili nikako i da iz tih sredstava se školujemo, nego se moramo školovati iz vlastitog džepa. U odnosu na neki standard Evropske unije, koliko ima medicinskih sestara na 100.000 stanovnika, u Hrvatskoj je ta brojka po zadnjim informacijama nešto preko 600, dok je u Evropskoj uniji preko 800. I to bi značilo da u cijelom sustavu sindikat navodi podatak od 8 do 12.000 sestara je potrebno samo da bi se dosegao taj neki prosjek Evropske unije. Nedvojbeno je da slijedom organizacije, promjena u društvu, promjena u tehnologiji, u načinima liječenja smo, nažalost, mi zdravstveni djelatnici, i to svi, i liječnici, i sestre, i svi na koji drugi način koji sudjeluju u tom sustavu zdravstva, zapravo pod nekim pojačanim pritiskom i zapravo je neko osobno ulaganje djelatnika u tom sustavu vjerojatno najznačajniji čimbenik koji osigurava da postižemo to ipak vrlo, vrlo zadovoljavajuće ishode i mislim da je naš sustav vrlo kvalitetan. Ono što je globalni trend, a to je da kontinuirano zdravstvena zaštita ide prema smjeru usluga. Na neki način sile guraju zdravstvenu zaštitu i medicinu prema uslugama, jer to je nešto što je onda zbog tehnologija najjednostavnije. S druge strane, pozitivne sile pokušavaju zaustaviti taj proces i nametnuti model cjelovite skrbi. I tu se Hrvatska nalazi na velikom raskršću. Jedna značajna promjena koja je zahvatila značajan broj medicinskih sestara je tada su one koje su radile u ordinacijama koje su prešle u koncesiju ili zakup, gdje je sad liječnik zapravo samostalan. Medicinska sestra više nije član tima, ona je njegov zaposlenik. I time se fundamentalno mijenja odnos na radu. Prva promjena koja se dogodila u patronažnoj djelatnosti je da je pacijent dobio mogućnost samostalnog izbora liječnika. Pa se nerijetko događa da unutar jedne obitelji, sa recimo 4 člana obitelji, da svako ima različitog liječnika opće medicine, a sa sva 4 mi moramo komunicirati, a ta 4 mogu biti iz 4 različita grada. Samim time se potpuno narušio sistem patronažne djelatnosti, jer je on prije bio vezan uz liječnika opće medicine. Kroz reforme, centralizacije, objedinjavanja službi i nekih drugih promjena koje se uvode u primarnu zdravstvenu zaštitu, kao što su na primjer koncesije, u stvari se sustav preoblikuje na taj način da je pacijentima udaljeniji i na neki način manje dostupan. Druga velika promjena koja se nama dogodila i koja je nama narušila, odnosno promijenila način rada, je da smo prešli potpuno iz kurative u preventivu zbog toga što je na teren ušla nova djelatnost zdravstvene njege u kući.
Osim toga, liječnici su počeli ulaziti u koncesiju i sada imamo jednu situaciju da imamo privatnika na terenu i privatnika unutar sustava i mi smo zapravo još možda jedina spona koja donekle tu privatnu sferu pokušava držati u ravnoteži. Najznačajniji problem primarne zdravstvene zaštite je bez sumnje postojanje nedovoljno razrađenog sustava onog što zovemo koncesijsko obavljanje djelatnosti i ono što je u tradicionalnom javnom sektoru, odnosno ono što je u domovima zdravlja. Dakle, u toj neprirodnoj i nedovoljno osmišljenoj organizaciji rada, koja je vjerojatno imala vrlo zdravu i logičnu namjeru, se zapravo stvorila vrlo nepravedna situacija u kojoj liječnici ne svojim izborom i ne svojim zalaganjem i ne svojim uopće mogućnošću odabira se nađu u situaciji da za isti rad budu značajno različito plaćeni. U sklopu privatizacije često svjedočimo tome da ne dolazi do zapošljavanja potrebne radne snage, do povećanja prekovremenih sati, do izraženog stresa na radnom mjestu, pogotovo za one radnike koji su najčešće u kontaktu s pacijentima, a to su prvenstveno onda kako medicinske sestre i tehničari, tako i liječnici. Normalno i prekovremeni sati ti se ne plate, to se gomila i onda imaš niske primanja, prosjek 5-6 tisuća i onda kako ti u familiji niko ne radi, onda ti danas i sestre rade do 65 godina, pa onda možete smisliti kako to izgleda kad jedna sestra radi do 65 godina, naše to liči. Ne znaš više koliko poslužuje tu. Treba definirati jasne standarde rada, prilagoditi ih današnjem vremenu, napraviti sestrinsku dokumentaciju do kraja. Zašto? Zato da bi ujednačeno radili na razini Republike Hrvatske. Potrebna je informatizacija do kraja i potrebna je jasna strategija. I onda će to funkcionirati dobro. Patronažna služba je sjajna, ne smije se izgubiti, ne smije se ugasiti, jer već postoji sustav kojeg samo treba nadograditi. Samo treba malo uložiti u njega, malo ga nadograditi i sjajno će funkcionirati. Kad govorimo o planiranju zdravstvenog sustava, moramo znati dakle da govorimo o jednom iznimno velikom sustavu koji obuhvaća sve stanovnike. I to je prva premisa da svi moraju biti uključeni u planiranje zdravstva. Drugim riječima, od građana do eksperata pojedinog područja svi moraju biti uključeni u sustav planiranja i svako od njih mora biti predmet procjene koliko je on važan za sustav i koliko je sustav njemu važan. Dakle, to su ključne interakcije. Svaki pokret koji se bori za očuvanje javno financiranog zdravstva na neki način mora uključiti različite grupe društva. Dakle, to mogu biti udruge pacijenata, mogu biti generalno udruge civilnog društva. Svakako je bitno uključiti same sindikate, odnosno neke strukovne organizacije zdravstvenih radnika koji na neki način donose znanje iznutra, iz samog sistema. Mi smo sindikat koji je reprezentativan, što znači da ima veliki broj članova i ulazimo direktno u pregovore. To nam je isto jako važno. Tako da kroz te pregovore sa ministrom možemo onda, odnosno s vladom, možemo doći do tih da imamo bolje koeficijente, uvjete rada, godišnje i ostale davanja socijalna. Ono što je karakteristično za zdravstvo, to jest javni zdravstveni sustav, je bogatstvo cijelog društva, cijele zajednice i u slučajevima ugrožavanja dijelova tog sustava, bilo zbog, na primjer, zatvaranja lokalne bolnice, privatizacije dijela službi, treba se osloniti na zajednicu, na podršku zajednice i organizirati to kao kampanju koju će voditi možebitno radnici, ali će svakako biti uključeni u šire strukture i taj zdravstveni sustav se doživljava kao nešto što pripada svima. Hrvatska još uvijek živi u svijetu koji je usmjeren na bolest, na usluge i na pojedinca. I tu je zapravo tragedija našeg društva, jer je upravo Hrvatska bila pionir u svijetu
u nekoliko navrata kad smo mi promovirali odnos prema zdravlju i prema zajednici i prema integraciji, a danas smo nažalost primjer kako se radi dezintegracija sustava, kako se orijentiramo na bolesti i kako idemo prema tom da zapravo usluga postaje naš temeljni cilj, a zapravo ne temeljni problem, što ona zapravo jest.